Poštovani gledatelji, hvala Isus i Marija, srdačan vam pozdrav, dobrodošli u još jednu emisiju Čujte i počujte. Evo, zakoračili smo u veliki tjedan, veliki je ponedjeljak. U ovom vremenu koje nam je još preostalo do Uskrsa, pozvani smo na još jedan dublji odnos s Bogom. Naročito, ja ću ovako reći, moramo možda poboljšati svoju molitvu. Stoga ćemo mi večeras u emisiji Čujte i počujte premijerno prikazati jednu pjesmu simboličnog imena. Jer kaže se, ko pobožno pjeva, taj dvostruko moli. Pjesma se zove Molitva, a njen autor je velečasni Mario Brkić koji je s nama u studiju. Dobrodošli. Hvala lijepa i dobro što, drago mi što ste me pozvali i pozdravljam vas i sve gledatelje Laudato TV. Puno hvala što ste negdje oko Osijeka, je li tako? Tako je, Sarvaš, pored Osijeka. Da, tamo ste župni upravitelj, ali pored toga malo sam istraživao naravno o vama prije nego što ste stigli tu. Veliki zaljubljenik u glazbu. Jesam li pravo? Točno. Od malena, od malih nogu. Sjećam se još negdje od oko četvrte godine svog života dobio sam prvi mali synthesizer i od tada je sve krenulo. U spotu kojeg ćemo prikazati kasnije, vi i pjevate i svirate. Dakle, prije je krenulo sviranje, ako sam dobro shvatio. Točno, da. Sviranje, prvo sviranje, a onda uz to kasnije ide i pjevanje. I onda jedno s drugim, pa sam se učio negdje, ne znam, u osnovnoj školi kako da uskladim glas s onim što mehanički izvodim rukama. Evo, išlo je jedno zajedno s drugim. Da. Mogu onda sad ovako slobodno upitati kako je došao taj svećenički poziv onda? Jel se on možda rodio unutar glazbe da ste preferirali duhovnu glazbu? Kako je to bilo? Upravo tako. Znači, meni je glazba pomogla da otkrijem ono što sam u sebi imao od samoga rođenja. Jer vjerujemo da Bog usađuje poziv, životni poziv, svećenički, isto tako, od samoga rođenja. I ja sam to otkrio baš na temelju svoga dara koji mi je Bog dao preko glazbe, koja me je privukla više i crkvi, i molitvi, i svetoj misi, i zboru mladih kojem sam pripadao, koji sam najprije u svojoj rodnoj župi u Slavonskom Brodu osnovao s još jednim prijateljem Ivanom Opačkom. Tamo sam već pomalo počeo razvijati taj talent. I onda kada sam otišao u srednju školu u Osijek, tad sam se prebacio u drugi zbor mladih u Donjem gradu, u župi Preslavnog imena Marijina. I tamo sam još više kroz glazbu upravo otkrio da je moj životni put, evo, svećenički put. Da. A ovo je vaša prva pjesma za koju smo dobili i spot. Čut ćemo kasnije, dugo je ona čekala i da bude objavljena. Ja kad sam je prvi put poslušao, rekao sam što je ovoliko ona ovako skrivena radila, zašto to prije nije bilo, ali ja se nadam da će toga biti još, pa ćemo se opet tu sresti u emisiji. No još mi je zanimljivo, dakle, stvarno, to je ta ljubav prema glazbi. Kad sam bio na vašem YouTube kanalu, vidio sam da pjevate neke ne samo duhovne, već i svjetovne pjesme. Da, da, tako. Mislim, mi smo iz Slavonije za sve. Volim ja različitu glazbu, a u duhovnoj glazbi onako najviše izražavam sebe, ono što je unutar mene. Naravno, tu su i druge vrste glazbe koje isto izriču nešto što je u mojoj nutrini. Jednostavno, glazba je glazba, volim svaku vrstu. Da. Pjevate li nekad ovako, kažete, evo, Slavonija, Slavona ste, se nekad skupite u Slavoniji pjevati? To je ekipa. Kako je to uvijek, još od malih nogu, pa onda je kao bogoslov u Đakovu, to nema, nije moglo nijedno slavlje biti bez sviranja, pjevanja, pa onda uhvatim ja i harmoniku pa, ili gitaru, tako, pa tu su slavonske pjesme, ono, broj jedan ili sevdalinke, to se sve sluša. Sevdalinke, to je dobro, da, evo vidimo, da, ne treba se vezati samo za određenu glazbu, jedan medij, evo, koji svi rado prihvaćamo. Vidio sam, kažem, opet na YouTube-u, gitara je iza, vi ste za klavirom, pjevate klavir ili gitara? Klavir. Zašto? To je prvi instrument. Jednostavno, točno sam osjetio dok sviram klavir da na njemu još više mogu izraziti ono što nosim u sebi. Na gitari ja na vratu ne vidim ništa što vidim na klaviru. Na klavijaturi vidim sve odmah. Samo čujem i odmah prebacim to, odmah stvaram ono što čujem. A na gitari to ide malo teže. Nisam baš toliko gitarist koliko klavirist. Da. Ali evo, recimo, moj prošli gost Andrej Grozdano bio je tu, koji je isto tako donio sa sobom jedan novi album. Snimio ga je sa svojim prijateljima i osim onoga klasičnog što smo možda naviknuli kod njega gitare, tu se pojavio i glas. Rekao mi jednu zanimljivu stvar, je zapravo da je glas najsavršeniji instrument. Je li to tako? Je, slažem se potpuno. Imao sam priliku i više se pozabaviti samom vokalnim pjevanjem, dakle vokalom. Dok sam bio i u bogosloviji, imali smo i gregorijanske koraliste koje je osnovao naš tada prefekt, maestro Ivan Andrić. I tu sam otkrio zapravo kako je
glas najbolji ljudski instrument s kojim se može postići sve. Tu zapravo čovjek najviše može izraziti ono što je glazba u sebi. I zato je, vjerujem, i gregorijansko pjevanje ono najbliže liturgiji, gdje se dolazi do onoga središta našeg postojanja, do onog najvećeg tajanstva. Što ste mi rekli, jeste li se vi kad ovim pjevanjem, gregorijanskim napjevima? Da, da, naravno. Za vrijeme bogoslovije imali smo skupinu gregorijanskih koralisti. Da. Izdali smo jedan CD, isto Mysterium Paschale, zajedno sa našim maestrom. To je sigurno posebno iskustvo. Je. Barem je meni posebno kad to slušam. Je, vrlo je mistično. Još samim time što su svi napjevi na latinskom jeziku, što je notacija ta stara koju se isto također uči, koja, naravno, čim ti nešto staviš na papir, ne može to biti ono što ti možeš otpjevati. Otpjevati uvijek može puno više nego što je napisano. I zato je to stvarno posebno. Da. Osim glazbe, je li se uspijete još nečim baviti? Svim što treba. Mislim, prvo mi je služba moja svećenička, je li župnička služba. A glazba prožima sve ono što radim kao župnik, što radim inače u životu. Normalno, tu je i vrijeme kada se rekreiram i kada normalno bavim se pomalo i trčanjem. Nije sada sam neki sportaš, ali volim ono i prirodu i uživam u tome. Da, u zdravu tijelu i zdrav duh na kraju krajeva. Koliko su mladi evo s kojima ste vi tamo okupljeni zainteresirani za duhovnu glazbu? Jer znamo kad govorimo o duhovnoj glazbi i o tome ćemo malo više reći, dosta nekako to mlade pokreće. Ja mislim da je glazba savršen medij za evangelizaciju, pogotovo u mladom čovjeku. Jer ja se sjećam, u mojim srednjoškolskim danima glazba je bila ta koja mi je pomogla da otkrijem sebe, da se približim crkvi, kako sam već rekao, svetoj misiji i svom svećeničkom pozivu. A vjerujem da danas, pa evo vidimo iz ovoga što se sve događa na koncertima raznim duhovne glazbe, pa i Progledaj srcem, koliko je zapravo to pun pogodak preko glazbe svjedočiti, evangelizirati, navještati vjeru. To je stvarno, ja mislim, jedini onaj medij koji je vječan, odnosno umjetnost za koju smo jedino sigurni da traje i u vječnosti. Ne znamo hoće li biti u vječnosti slikara, kipara, ali glazba se pjeva. Znamo da anđeli pjevaju. Da, tako da je to. A ja sam svoj diplomski rad, kada sam završavao teologiju u Đakovu, pisao baš na tu temu. Navještaj vjere izričajem glazbe kao medija. Uh-huh. Evo, možete, baš kad ste već to spomenuli, to je jako zanimljivo, još nešto više od toga. Pa evo, tražio sam što bi bilo nekako meni svojstveno da ja sebe skroz uključim u taj rad, ucijepim u taj rad svoje neko životno iskustvo i ono što volim. Znao sam da je to bila glazba, a kako ju povezati s teologijom, pa sam onda to povezao s katehezom. Idemo mi preko glazbe vidjeti kako možemo dalje ono što mi zapravo imamo u našim programima kao katehetskim u pripravi za sakrament ili za susrete s mladima, kako glazbu možemo u to sve uključiti. I ta mi se da jako svidjela, pa sam ju razradio malo više u svom diplomskom radu. Normalno, to je bilo u ono vrijeme kada sam, evo, imao 23 godine, sad imam 32, znači to je već prošlo. Sad opet drugačije razmišljam nego tada. Sad bi ja to još malo proširio i drugačije pristupio svemu tome. Ali evo, onda mi je bila ta ideja da samo to, da glazba može biti savršen medij za katehizaciju, za evangelizaciju. I to sam evo i sada kao župnik u župi radio s mladima, na primjeru pjesme Parnoga valjka. Sad se ne mogu sjetiti koja je to. Sve još miriše. Ne, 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 novija pjesma. Jedna novija je bila. To sam našao na YouTube. Aha, e da, njih sam isto ispjevao. Nova jedna pjesma je bila, pa nju sam iskoristio za jednu katehezu. Evo, i stvarno je bilo onako odlično, gdje želimo i mlade pozvati da glazbu koju slušaju, da ipak razmišljaju što ta glazba prenosi, o čemu ona govori. Ne samo melodija. Melodija i ritam nas mogu povući. To je ono prvo što čovjeka osvoji u glazbi. Ali tekst i sadržaj koji ta glazba prenosi, mislim da je to isto jako, jako važno, jer odnosi se na moj unutarnji nekakav, neka unutarnja mijenjanja u meni, kakav ću ja stav imati prema svijetu, pogled na svijet. Sve se to, čovjek oblikuje svoju osobnost nekako i preko glazbe koju sluša. Da, ali baš sam to htio i pitati što ste spomenuli, nas nosi ritam, jel? Ali duhovna glazba, možda bi ta pjesma trebala imati onako jednu dublju poruku, jedan dublji značaj. Pa evo, što je onda potrebno za jednu dobru, kvalitetnu duhovnu pjesmu koja će biti onda i molitva, naravno? Poneseno s duhom. Jedino to mogu reći. Jer svaku
duhovnu pjesmu koju sam ja napisao. Nisam sjeo sad i sebe tjerao, idem ja sad nešto napisati. Ali mislim, tako i svaka druga. Ne mora biti samo duhovna i svjetovna glazba koju autori pišu. To jednostavno samo dođe. A duhovna glazba, ono što je specifično, dolazi, vjerujem, od Boga. Naglasak je, Duh Sveti potiče da to napišemo, da to napravimo i da neku poruku preko te glazbe onda prenesemo. I zato je sadržajno ona bitno drugačija od svjetovne glazbe. Imate li još nešto napisano? Imam. Osim molitve. Imam dosta pjesama. Mislim, kad bih sad mogao ih sve onako odjednom snimiti u studiju, mislim da bi sigurno imao i više pjesama za jedan album. Samo evo, malo sam, moram priznati, do sada je bio lijen da to radim. Zapravo ne radi se toliko o ljenosti koliko o tom stalno saču. Ajde, ima vremena, pa te životne okolnosti dovedu na jednu službu, drugu službu. Ja sam evo svećenik 8 godina, a u 8 godina sam promijenio već 4 različite službe, tako da mi se život iz korijena 4 puta mijenjao. To nisu sve bile župničke službe, nego ono uvijek skroz drugačije i ritam dana je drugačiji i sve. I onda je to uvijek bilo neko opravdanje. Nemam sad vremena, ne mogu se baviti glazbom, nemam vremena sad ići snimati posebno. Ali to sam kasnije shvatio da su to samo kriva opravdanja, jer život je jedan, život prolazi i treba se time baviti. Ono što čovjek ima kao svoj dar, mora to itekako koristiti i ukrijepiti u vrijeme koje imaš, jer vremena se nađe za ono što voliš. Što želite reći preko svojih tekstova? Evo, mi ćemo poslušati jednu pjesmu, molitvu, ono što se tiče onog ostalog što ste napisali, evo što još nije ugledalo svjetlo dana. Što želite reći? Gdje vi crpite tu inspiraciju kad pišete? Kada pišete? Kako pišete? Ja bih rekao, odnosno, ja bih volio promijeniti pitanje. Može. Ja ne želim ništa reći preko pjesama. Meni se čini da Bog progovara preko pjesama koje napišem, jer meni je progovorio preko mojih pjesama. To mi je isto zanimljiva činjenica na koju mi je ukazao kapelan u župi dok sam bio u Osijeku kao srednjoškolac, velečasni Josip Filipović. On mi je ukazao na to što moje pjesme koje sam ja pisao govore o mom pozivu koji ja sebi nisam u to vrijeme htio priznat i prihvatiti. I ja sam kroz taj tekst sam shvatio da zapravo Bog i meni progovara kroz to. Zato ja ne bih rekao da ja nešto želim poručiti tim pjesmama, nego vjerujem da se Bog služi sa mnom i mojim pjesmama da nešto govori drugima. Da, i to prepuštam Duhu Svetom. Dosta je danas bendova na glazbenoj i duhovnoj sceni, jako kvalitetnih bendova i ovih samostalnih glazbenih umjetnika, fra Marin Karačić, recimo, što kažete na duhovnu glazbu u Hrvatskoj? Imate li možda želju ostvariti neku suradnju u budućnosti? Dakako. Ono što mi se sviđa, stvarno, da u Hrvatskoj u zadnje vrijeme je jako puno isplivalo glazbenika duhovne glazbe i da je naša duhovna glazba dosegla jedan, onako mogu reći, stvarno zavidnu razinu, profesionalnu razinu. I bilo bi mi stvarno jako drago da se ja uklopim u taj svijet stvaranja nove duhovne glazbe, jer to je i naša hrvatska opet baština koju imamo. Da, hrvatska baština, jako lijepo ste mi to rekli. Pjesma Molitva, kad sam ju prvi put poslušao, kažem, ostao sam jako dirnut onome što pjevate. Pjesma kao stvarno da ima taj jedan dublji molitveni karakter. E, idemo sad malo ući u nju prije nego što premijerno prikažemo spot i pjesmu. O čemu pjesma govori, kako je pjesma nastala? Ako se ne varam, 14 godina je bila u ladici. Točno. Nije bila u ladici, 14 godina ona se pjevala sve to vrijeme, ali nije bila dovršena, tako da, kažem, nije još imala svoje potpuno ruho koje sad, hvala Bogu, konačno ima. Nastala je, dakle, ja sam bio četvrti srednje kada sam ju napisao onako u 5 ili 10 minuta. Jednostavno, nisam ju napisao sa klavirom, nego imajući gitaru. I to je isto zanimljivo, da. Gitara je bila u rukama, tekst je došao, glazba je došla odjednom. I samo sam to zapisao i prvi puta sam ju zapravo izvodio u crkvi Svetoga Šimuna u Zadru kao srednjoškolac, jer sam tada to ljeto bio na ljetovanju i tamo smo u župi bili prisutni, pa sam evo tamo za vrijeme jednog klanjanja koje smo imali ja tu pjesmu onako pjevao. Tada sam ju zapravo prvi puta javno izvodio. A sve ove godine ona je, znači, bila, izvodio sam ju gdje god sam onako mogao i sa zborom mladih
u Osijeku gdje sam bio, pa onda kasnije u Đakovu, pa su je mladi u Đakovu čuli, pa su je svi htjeli naučiti, pa se malo pomalo ona dosta proširila. Evo i neki dan sam dobio video gdje mladi sa otoka Brača pjevaju tu pjesmu. I drago mi je da je tako postala ona proširena. A sad ovo što je konačno došlo, hvala Bogu, sad je onako završena kompletno. Da, baš sam htio pitati kakve su reakcije mladih ljudi bilo kad ste vi prvi put pjevali, ali sve ste mi rekli u tom što je žele još više slušati. Vjerujem i nakon ove emisije će tako biti. Ko je sve radio kasnije? Evo, imamo i spot, imamo glazbu. Ko je se sve uključio? Dakle, tekst i glazbu sam napisao ja, uh-huh. još dakle, u četvrtom srednje, a onda ova sadašnja finalna verzija, za nju je zaslužan Saša Miočić, Zadranin, evo koji je, s kojim sam se upoznao još na Bonofestu, gdje sam nastupio sa dvije svoje pjesme. On mi je radio još tada aranžman za jednu od mojih pjesama. I sjetio sam se i njega, zašto ne bi s njim ostvario svoju suradnju. I na to me poticala i Marija Husar, Rimac. I evo i njoj isto želim zahvaliti što je bila uporna i podržavala me da se konačno sa Sašom ono, dogovorim i da ostvarimo tu suradnju. I ja sam se ono, odvažio, nisam puno razmišljao. Nakon jednog telefonskog razgovora sa Marijom, odmah, čim sam prekinuo, odmah sam Saši odmah pisao mail. Ajmo Saša, idemo, krećemo. I tako smo evo, uspjeli to ostvariti. On je napravio aranžman. Kod njega sam snimao tonski sve to, glazbenu produkciju radio, čitav mix i mastering, sve dijelo njegovih ruku. Što su oni rekli? Kako su njihovi komentari bili? Oni su jako... Znači, Saša je ono... prvo, kad je Marija čula pjesmu, ona je još onda htjela da tu pjesmu snimim definitivno. Kad je prvi puta čula, prije par godina još. Mislim, ja sam očito jako spor u svemu tome. Sve dobro, traje sve ima svoje trenutak godina. Na kraju. Da, Marija je htjela odmah da snimamo, da radim na toj pjesmi, da ju otpijem i na Bonofestu. I čak je bila jedno vrijeme ideja za Bonofest, ali Bonofest u međuvremenu on ugasio, prekinuo je, pa nismo to i ostvarili. I onda, kada je Saša isto tako čuo i kada sam došao tamo i snimati tu pjesmu, baš je rekao da je ono potpuno neki, baš onako molitveno, mir i da baš, kaže, izrekao si sebe kroz to. Jednostavno, to je doslovno molitva i tako i treba biti. I on se, kad ju je čuo, znao je odmah i što će raditi s njom, kako će ju aranžirati i što želi on isto doprinijeti sa svoje strane. Da, što se tiče spota, i on opet ima svoju poruku. Tako je, i spot ima svoju poruku. Spot je radio Jerko Abičić iz Osijeka. I evo i ta isto, to novo poznanstvo je mi isto tako donijelo novo bogatstvo u mom životu i nova suradnja. A ono što smo htjeli prikazati u spotu je svakako ocrtati ono što zapravo ta pjesma i predstavlja. Molitva prije spavanja, večernja molitva, mi svećenici, redovnici molimo povečerje, molimo časoslov, zadnja molitva u danu je povečerje i htjeli smo da to bude tako prikazano, pa smo izmjenjivali scene gdje je opuštena situacija ono, pred spavanje u sobi, scenu gdje sam u bogoslovnom sjemeništu u Đakovu, dakle gdje sam 6 godina svoga života proveo u formaciji, u svečanoj dvorani gdje smo snimili za klavirom taj drugi dio. I treća scena je gdje sam trenutno isto na župi, u blizini moje župe, ušće Drave u Dunav. Priroda na otvorenome, pa smo htjeli tako 3 scene izmjenjivati da ona ima svoju jednu posebnu priču, da bude malo efektnija s tom trećom scenom. Zapravo ideja je ta, dakle nastup je taj u svečani nastup je u toj dvorani, a stvarnost molitve pokazuje se u sobi. A ono na što me molitva odvodi, to su nova prostranstva, što je onda dalje u prirodi. Dakle, kontakt Boga s čovjekom preko prirode. Jako ste, evo, super ste mi završili. Ja mislim da smo sve rekli, samo nam još preostaje pogledati i poslušati. Evo, časni Mario, prije svega puno hvala što ste bili moj gost i nadam se evo, opet čim nešto bude da ćemo se srestiti u emisiji. Hvala na pozivu i radujem se daljnje suradnje. Evo, poštovani gledatelji, vi ostanite uz emisiju, čujte i počujte. Slijedi premijerno na Laudato televiziji pjesma Molitva, koju ćete naravno nakon ovoga i dalje moći slušati na našem YouTube kanalu.
Svaku noć u molitvi tebe Bože dozivam. Molim te, dotakni me, da si blizu, daj da znam. Grešan sam i ne zaslužujem toliko ljubavi, koju neprestano daješ mi, Duha milosti. Bože, čekam te kad se zvijezde upale, kada mjesec mi obasja noć. Isto mjesto je gdje sam svaku večer te molio i čekao kad ćeš doć. Bože, čekam te kad se zvijezde upale, kada mjesec mi obasja noć. Isto mjesto je gdje sam svaku večer te molio i čekao kad ćeš doć. Svaku noć zaslužujem toliko ljubavi, koju neprestano daješ mi, Duha milosti. Bože, čekam te kad se zvijezde upale, kada mjesec mi obasja noć. Isto mjesto je gdje sam svaku večer te molio i čekao kad ćeš doć. Čekam te kad se zvijezde upale.